Ko je protiv? Dva puta vijećnici su danas podigli palice. Oba puta kandidatkinja za predsjednicu gradskog vijeća Olga Murati nije dobila većinu glasova. Tako je propao prvi pokušaj konstituiranja gradskog vijeća. Obzirom da niti jedan kandidat nije dobio potreban broj glasova, utvrđujem da gradsko vijeće nije konstituirano. Izabrane članice i članovi gradskog vijeća, ja vam se htio kao gradonačelnik grada Dubrovnika čestitati na vašim funkcijama koje ste izabrani, zaželjeti da u drugom krugu pronađete način kako da riješite ovaj problem, naravno svima vama koji ste glasali ste po vlastitoj odluci. O tome ja kao gradonačelnik neću niti utjecati, niti sudjelovati u tome. Evo, nadam se da ćemo se skoro vidjeti. Grad funkcionira relativno normalno. Naravno da je znatno lakše funkcionira kad ima gradonačelnik i gradsko vijeće. Ali evo, još jedan put uz čestitke svima izabranim, želim da nađete dovoljno mudrosti, dubrovačke mudrosti, da jednostavno iz ove situacije svi izađemo pametniji i bolji. Na početku sjednice sudjelovala su 24 vijećnika. Nedostajao je Božo Memed, koji se kasnije ipak pojavio. Svi vijećnici su prisegnuli da će svoju funkciju obnašati u korist grada. Da ću prava i obveze člana gradskog vijeća grada Dubrovnika obavljati savjesno i odgovorno radi gospodarskog i društvenog probitka grada Dubrovnika i Republike Hrvatske, da ću se u obavljanju dužnosti člana državnog Ustava, zakona i statuta grada i da ću štititi ustavni poredak Republike Hrvatske. Prisegu je izgleda već prekršio Pero Vičan, koji je izgovorio neke nečasne riječi. Vičan je bio nervozan i za vrijeme glasovanja članova odbora za izbor i imenovanje. Ja molim predsjedavajući pauzu od pola sata u ime kluba. Ipak, unatoč pauzi, dodatnom vijećanju i nervozi, gradsko vijeće nije konstituirano. Nova sjednica bit će održana u roku od 30 dana.